Pozdrav svima, dobar dan, pozdrav ovdje ispred olimpijskog stadiona, odnosno nogometnog stadiona u Lyonu. Ovdje je valjda taj domaći stadion gdje igraju utakmice nogometaša Lyona. A ovdje počinje ceremonija otvaranja WorldSkills Lyon, dakle najvećeg svjetskog natjecanja u vještinama na svijetu, ko bi rekao, zapravo u svemiru možda čak kad pogledamo tako, ako jedino život ima na zemlji. Dakle, danas ću govoriti nešto o slobodnoj volji, ali ću komentirati zapravo jednu seriju koju sam upravo završio gledati na, čije sam gledanje završio na Netflixu, dakle, radi se o seriji Kaos. I ta serija ukratko govori o tome kako su ljudi obmanuti svojim vjerovanjima i da zbog toga bogovi iskorištavaju te ljude tako da im oduzimaju duše, dakle nekako te duše pretvaraju neku tekućinu pa onda nešto piju i tako da duže žive, odnosno da budu besmrtni. I uglavnom, to je generalna tema te serije, ali ja ću dati prvo jedan kratki uvod, ajmo reći neku digresiju. Dakle, u ovom videu ja adresiram jedan od dijelova koji je zapravo sve prisutan, odnosno jedna od, kako bi rekao, poruka koja se provlači kroz tu seriju koja je sve prisutna kada ljudi razmišljaju o svom životu ili da bolje kažem o postojanju, jel? Dakle, koje mi uopće ne razumijemo, isto kao što ne razumijemo zaista što je život, što je svijest, što je inteligencija, što je slobodna volja i tako dalje, pa onda neki kažu da postoji slobodna volja, neki da ne postoji, jel? Ali o tom potom. Međutim, svejedno se mi ponašamo kao da znamo sve odgovore na ta pitanja i to se jasno ogleda u činjenici da mi to svi uzimamo zdravo za gotovo, a nikad se ozbiljno nismo pozabavili tim pitanjima. Što je zapravo jedan od najvećih promašaja za pojedinca kada zaključuje koji je smisao njegovog života. Evo, pokazat ću vam što se to čuje. Dakle, ovo su ti natjecatelji koji dolaze iz cijelog svijeta da bi se sad predstavili na ovom defileu koji se događa u ovoj dvorani pored stadiona. Evo. Ceremonija zatvaranja će biti na samom stadionu, ali tek za nekoliko dana. Ok, evo da se vratim nazad u video. Ovako nekako, samo tren. Evo, dobro je to. Dakle, a od onih ljudi koji su se pozabavili ovim pitanjima, meni se čini da su ih te teme toliko zaokupirali i konzumirali da su otišli čak predaleko i potpuno su zapravo promašili, tako da sad zapravo, ajmo reći, nekako koprcaju u tom svom pogrešnom shvaćanju smisla, postojanja, svijesti i tako dalje, istine o stvarnosti i slično, pa onda čujem dosta puta da svi manifestiraju nešto, svi su guruji, svi razumiju što je Bog, svi znaju za nekakve hijerarhije anđela, arkanđela, kerubina, arhona, znaju za iskustva bliska smrti i sve mi je jasno oko toga, zagrobni život i tako dalje, ljudi koji se vraćaju iz zagrobnog života, imaju iskustva o tome šta se tamo događa i tako dalje, iako po mom mišljenju već sam rekao više puta, to bi bilo, ako je tako, nešto što ljudi ne bi smjeli znati, jer bi to poništilo svrhu postojanja čovjeka. Jer kad bi mi svi znali za to, onda bi se pitali po ovoj besmisleno, koja je svrha ovoga kad sad znamo sve drugo što je puno veće od nas tu na ovome ograničenom planetu, zemlji. Jel? Pa onda govori o svjetlu na kraju tunela, nekom koji vas vodi kad doživite iskustvo blisko smrti i slično. Znači, ja ne govorim da to nije slučaj da ljudi ne dožive tako neka iskustva, ali sam jako skeptičan kad slušam priče i svjedočanstva ljudi koji to govore i sa velikom sigurnošću pričaju te stvari, a čujem i druge koji isto sa velikom sigurnošću to pričaju, samo drugačije i čak dosta puta suprotno ovim drugima i kontradiktora neka samo u sebi. Evo. Pa onda se ja pitam, a zašto ne bi recimo pogledali, ne znam, u drugom smjeru možda, da ta svjetlost možda nije nešto što nas zabljesne pa nas zapravo vodi u pogrešnom smjeru, jel, i tako nešto. Što zapravo je prikazano u ovoj seriji, gdje taj nekakav okvir kroz koji ljudi umrli prolaze da bi se reinkarnirali ponovo na planetu Zemlji, je zapravo neka velika prevara gdje kad prođeš kroz taj okvir, onda ti duša nestane, ajmo reći, pretvori se u tekućinu koju bogovi piju u bliku te neke vode koja ih čini da žive vječno. Uglavnom, puno toga ljudi kao sve znaju, a zapravo meni, ja se pitam, pa kako to sve znate? Nemoguće. Znači, ja ću vam reći, znači, ja koliko god da sam to proučavao i bavio s tim, ja na kraju imam osjećaj da ništa ne znam o tome. U smislu, ne da ništa ne znam, ja mogu pričati o tome, ali da imam osjećaj da nije moguće to znati. Dakle, da šta, gdje god krenem, kao da su granice. Moguće da samo ja imam te granice, pa kad dođem do zida, ja tu, moj mozak staje, moj um ne može dokučiti. I onda se ja pitam, majke ti, u kojoj su poziciji onda ovi drugi ljudi koji dokuče to sve izvan ove stvarnosti. Jel? Stvarno, ja mislim da su jako privilegirani i meni je to nevjerojatno, da pravo kažem, nevjerojatno.
Dakle, onda znaju što je vrijeme i prostor, zapravo meni se čini da su izgubljeni i pokazuju zapravo neadekvatno za uopće baviti se takvim temama. Sad sam rekao da im se divim, da na neki način ne mogu vjerovati da tako dobro znaju, ali zapravo moj osjećaj na kraju koji dobijem je, nema za ljudi nemaju pojma čim pričaju. Pa onda to recimo, ajmo reći da dobijem neku potvrdu kad vidim kako se ti veliki gruji svađaju preko interneta, pa onda jedan drugog prozivaju da je prevarant i tako dalje. Ja sam mislim, majke ti mile, pa guruji se ne bi trebali baviti takvim temama. Znači, neki veliki magovi koji svačaju svijet, uopće ne bi trebali mariti za to šta neki drugi njihov mag je pogriješio u svačanju i tako dalje. Sad neko će reći, pa da, pa ja to radim. Pa da, ali ja ne prozivam nikog, niti me briga za nijednog od tih guruja. Čak znam za neke od najvećih, pa čak najveće guruje na svijetu, koji su sami sebe prozvali da su oni do toga došli da su bogovi. Znači da je bog, čovjek izjavljuje da je on bog. Jel? Ok, možda je, ali onda se postavljaju neka druga pitanja. Uglavnom, ja imam osjećaj da ti ljudi zapravo nisu adekvatni, da se uopće bave takvim temama. Jer puno puta su suprotnosti jedni s drugima, a i sami sa sobom kad ih slušam duže vrijeme, onda mislim si, majke ti mi malo pregovorio jedno, malo drugo, a onda kaže da on sad napredo i shvatio. Rekla, da, ali kako si ti napredo shvatio, ako meni to bilo jasno u startu da to nema smisla. Ok, može čovjek zaista napredo i shvatio u odnosu na sebe, ali u odnosu na razumijevanje ove stvarnosti ne možeš mi reći da si sad shvatio i tako već pet puta si nešto shvatio. Evo. Znači, to je u redu kad ti učiš, razvijaš se, ali svaki put tvrdi da si ti ultimativni neki izvor istine, razumijevanja, a onda stalno nešto novo otkrivaš i čudiš se sam sebi praktički, pa to onda malo ne ide jedno s drugim, jel? Ali dobro, ima nas raznih, mi smo svi ipak ljudi koji težimo za znanjem, ne znamo puno toga, želimo znati, jel? Tako da u redu je tražiti, ali meni se čini da puno ljudi ispada da sve znaju. I to znaju samo 27 godina, čovjek sve zna, znači sve mu je jasno. Ko da je, ne znam, reinkarnirani Buda ili nešto tako, pa mu sve jasno. Dakle, moje mišljenje je ovako, evo. Da bi mogli govoriti o ovakvim temama, generalno, svi bilo tko, pa i ja sam, mislim da treba prvo imati jako široku podlogu u smislu razumijevanja mehanizama i principa, recimo znanosti, filozofije, logike, inženjerstva i sl. Kao nekakav pregled postojećeg stanja pod navodnicima. Dakle, a ono što se dogodi je da ljudi jednostavno to sve preskoče. Evo, na primjer, uopće ne razumiju kako se znanost mijenja kroz stoljeća i ne razumiju one osnovne teorije, odnosno tumačenja o stvarnosti u kojoj živimo, da kao fizika, kemija, biologija, matematika, dakle ništa toga ne razumiju, već odmah preskoče to sve i krenu se baviti duhovnošću i postojanjem. Evo, ja mislim da ja idem u suprotnom smjeru, dakle, uopće nisam se bavio nikakvom duhovnošću, ja ne znam, nikad, još uvijek se ne bavim duhovnošću, što ne znači da neću, ali hoćeš da se ne bavim tim, nego ja sam krenuo, ajmo reći, koji iz prašine, iz blata, onako, idem prvo skužiti neke osnovne stvari. Kako mi ljudi razmišljamo, kako mi rafiniramo svoj pogled na svijet, što bi to uopće bilo znanje, što, znači, s te strane sam krenuo i zato mislim da sam u poziciji da vidim da puno ljudi promašaju jer uopće ne znaju to. Znači, kad kreneš razgovarati o tom što je znanje, jasno ti je da čovjek uopće ne razumije, da nikad o tom nije razmišljao, a nekako on zna sve o stvarnosti u kojoj živi. To ne ide, jednostavno to nema smisla. Tako da, odmah znaju. Evo, ovo je, kažem, samo kratko moje mišljenje, što ne znači da sam ja u pravu, moguće sam ja potpuno krivu i da su svi ovi na koje se ja referiram, ti neki guruji po internetu i tak dalje, da zapravo su oni u pravu, a ja jednostavno ne razumijem. Također, ovime, što je bitno sad, iako ja mislim da to niko nije možda ni prepoznao kao tako, ali ja sam prepoznao pa želim to naglasiti, također ovim što sam sad rekao, ne želim umanjiti princip pokušaja pogreške, jer je to ključan proces koji pojedinci moraju raditi. Dakle, najviše čovjek uči iz vlastiti greške. Tek onda zapravo svača. Dakle, jednostavno nije moguće cijeniti nešto, nečije iskustvo dok ti to sam nisi iskusio. Što zapravo bi u kontekstu onoga što sam pričao prije u raznim videima, zapravo bilo i jedna od poanti, da tako kažem, ovog postojanja koje mi imamo. Tako da, evo, to je ukratko. Dakle, da se vratim na ovu seriju Netflix, znači gledam tu seriju naziva Kaos, o tome kako su ljudi obmanuti svojim vjerovanjima i da ih zbog toga bogovi iskorištavaju tako da im uzimaju te duše. E, ono što meni tu sad zanimljivo ili zapravo nedostaje je objašnjenje što su to duše. I nitko nije objasnio u tom video serijalu, ok, to je prvih 8 epizoda, možda će biti još epizoda pa će to objasniti, ali za sad ništa nije objašnjeno od toga. Pa nije objašnjeno kako je moguće da ljudi kad umru onda uđu u neko podzemlje. Što je to podzemlje, koja je uloga novčića, jel, u ustima onih koji umru, jer moraju kad osoba umre onda mu stavi novčić, tako da onaj što vozi brod da ga preveze preko te rijeke Styx ili gdje već treba ići. To je prema nekoj drevnoj mitologiji grčkoj ili gdje je to već pričano, vjerojatno je to od nekod prije izvučeno, ali uglavnom to je mitološka priča. Tako da,
ne zna se ništa o tom novčiću, pa onda moraju proći kroz taj nekakav okvir ili portal da bi se reinkarnirali, ali nije uopće jasno šta taj portal radi. Zapravo čak nikome u toj seriji nije jasno, znači ovi svi koji se pitaju, niko ne zna šta se događa, samo svi rade svoj posao nekako. On je tu od uvijek i nešto radi, jer ne zna biti šta se događa. Kao, ima neka priča koja je dublja, ali uglavnom još nije ispričana. Tako da, meni se čini da, zašto to govorim? Zato što kad pričam o ovim guruima na internetu koji svi sve znaju, jel, dakle, manifestiraju i tako dalje, i znaju ko je Bog i šta je Bog, i to priča kada je ono, uz kavu, kada to uopće nije tako bitno pitanje. U mojoj glavi to je toliko visoko, duboko, široko, nevjerojatno komplicirano pitanje da mi se mozak, odnosno um mi se prevlači kad o tom razmišljam. Onda s druge strane gledam ljude koji to kao onako uz kavu priča, kao da je to, no, ne znam, kila banana pa sad kupiš, bilo euro je 7 centi ili euro, pa da je euro 10 centi. No. Kao da je to na razini tih pitanja. Što meni govori kad se ljudi tako ponašaju prema nekim pitanjima koje po meni moraju biti svima jasno da su to velika pitanja, kad se tako nonšalantno ponašaju da oni jednostavno nisu adekvatni, ali da glume da su adekvatni. Jer sebe nekako uvjeruju da su adekvatni. Neko će da ja to radim, u redu, vi imate svoje mišljenje kako god hoćete, ali ja znam bolje. Dakle, isto kao svi ovi guruji što znaju bolje. Tako da, to je to. Samo je bitno da se čovjek ravna prema nečem što može objektivno sagledati. Pa zato kažem, znanost, metodologija, povijest, filozofija znanosti, da je to važno. Jel? Taj put je važno proći. Pa onda recimo, taj okvir zapravo na kraju ispadne da ne ideš u reinkarnaciju, nego zauvijek umreš i odeš u neko podzemlje, jel? Koje isto nije niko objasnio. Pa ta tekućina, ta voda koju piju sa tog meandra, isto nije objašnjena kako to djeluje. Pa onda još zapravo bitan dio na koji ću se referirati sad, to je glavnina videa, je kad kaže ovaj jedan lik u toj seriji, Kenej, koji govori drugom liku, Euridika se zove taj ženski lik, kao da se mora vratiti u život i da se tamo treba boriti protiv bogova. Tako da odvraća one živuće ljude od vjerovanja u bogove, jer su i bogovi prevarili. Ok, to sam ja isto spominjao, dakle da mi ljudi smo zarobljeni u te strukture vjerovanja koje sami smišljamo, ne samo bogove, nego države, što je puno opasnije praktički nego bogovi, jer ljudi zaista misle da državu možeš opipati i vidjeti i da država zaista djeluje, što je potpuno pogrešno, jednako je kao bog kojeg ne vidiš, neko božanstvo koje izmisliš, jel, nekakav Zeus ili tako nešto, jel, dakle u kontekstu toj serije. Dakle, onda on joj govori, kaže, vrati se u život i bori se protiv njih. A ona mu odgovara, pa kako ću ja to učiniti kad sam ja samo jedna osoba, ko će mene slušati kao samu, ja pojedinac, ne mogu ništa napraviti. A on joj govori, reci im da žive, ne za bogove, već za sebe, jer imaju jedan život i trebaju ga živjeti punim plućima za sebe. Otprilike tako, ne znam, mislim da nije rekao punim plućima, ali tako rekao. E sad, zašto ona uopće ima priliku se vratiti, što obično nije slučaj, to je zato što njen muž, Orfej, je došao kao prvi čovjek koji je uspio živ doći u to svijet smrti da bi nju spasio. I moja interpretacija je da je on zbog svoje ljubavi uspio prevladati sve te izazove koji su ga čekali. U jednom trenutku simbol tih izazova je bilo nakon duge šetnje kroz pustinju ili hodnje kroz pustinju, netko mu nudi vodu da ugasi žeđ i on je na kraju odbio tu vodu, jer ako bi popio vodu, onda ne bi više mogao spasiti ženu. I on je odlučio da će ipak spasiti, pa makar po cijenu svog života. I zbog te, valjda, ljubavi je prošao dalje, iako to nije baš elaborirano u seriji, ali valjda će biti kasnije nešto značajno, jer mora biti ljubav nekako uključena u tu cijelu priču. Iako za sad bogovi se izruguju s ljubavi, jer ljubav prema inferiornim bićima, kao što su ljudi, je prljava, da tako kažem. To nije prava ljubav, da tako kažem. Ok, dakle, sad je pitanje, ono, ovo je glavnina svega, cijeli video. Sad je pitanje zašto bi trebali živjeti život na jedan ili na drugi način ako je već život samo jedan i poslije nema ništa. Evo, na primjer, zašto bi trebali živjeti punim plućima i što to uopće znači? Što znači živjeti punim plućima za vas, što znači živjeti punim plućima za mene? Ili čak nebitan taj izraz, ali zašto bi moj životni put bio vrijedniji od vašeg ili obratno? Jel, na temelju čega mi to možemo znati? E sad, ako ćemo gledati subjektivno, onda zapravo nema razlike, jednako vrijedan i moj i vaš put. Kome? Pa meni i vama, svakom svoj put. Jel? Jel, pitanje je kako vi znate da živite ispravan život? Dakle, to je sad zapravo ključno pitanje. Kako ja znam da živim ispravan život? Pa ja osobno, ja ću vam reći kako, ja se pokušam ravnati prema nekim objektivnim, htio sam reći istinama, ali ja ne mogu znati jesu to istine, nego prema nekim objektivnim parametrima. Pa recimo, samo na praktičnoj razini, ovo sve što sam spomenuo, učenje o filozofiji, povijesti, znanosti i tako dalje, učenje, mukotrpno istraživanje, čak nečega što ti se ne da, ali moraš, jel? Dakle, to je nekakva, ajmo reći, praktična razina gdje ja to
radi. A da ne govorim onda kako se ponašaš prema drugima, kako razmišljaš u svojoj glavi, da niko ne zna kako ti razmišljaš. Jel, da li se prepuštaš nekim mislima koje da kažem, sad su prljave, ajmo reći, jel, nemoralne i slično. Iako to niko ne zna. Jel, kako sad ti možeš to iskontrolirati? Jel? Tako da, ukratko samo kako bi to moglo biti. Jel? E sad opet, kako ja znam da je to objektivno? Pa, to je sad opet posebno pitanje. E sad, pitanje zašto je baš tako, a ne ovako, i odgovor bi mogao biti onda, pa živi život kako želiš, jer je jedan. A onda opet pitanje zašto bi uopće živio život ako je samo jedan i poslije nema ništa. Naprimjer, zašto se ne bi jednostavno bacio s mosta ili skočio pod vlak ako mi je teško u životu, naprimjer nekome silo, mučio, sakatio, držio zatočeništvu bez nade da ću preživjeti tako dalje u logoru i slično. Tako da, to je sad nešto što je pitanje. Naravno, ne treba se niko bacati pod vlak ili s mosta, dakle to sigurno nije preporuka. Da, doća, vidimo se. Hoćeš doći? Da. Okay. Znaš tu kad sve bilje spore? Sve znam. Tako da, ima puno ovih priča o tome, jel? Tako da, jedna od tih priča je Prisoner Abroad, dakle, to je jedna dokumentarna serija gdje jedan čovjek koji je zarobljen, ne znam u kojoj zemlji, zbog droge, ostavljen tamo praktički da umre u toj tamnici i čak se htio oduzeti život. I onda mu je došao neki drugi zatvorenik i rekao je, ne smiješ to napraviti, to je zabranjeno, to je najveći grijeh. I onda ovaj nešto, nije mu bilo jasno zašto, pa su nešto razgovarali, ovaj mu objasnio da ti si stvoreno biće od Boga i nemaš pravo si oduzeti život. Zato što taj život je dan s razlogom. Ima razlog zašto si tu gdje jesi, a ne negdje drugdje, jer zašto prolaziš ovu patnju i tako dalje. I uglavnom, long story short, taj čovjek se nije ubio, nego je postao, ja mislim da bi slučaj da je postao musliman u toj seriji, ali nije ni bitno. Uglavnom, okrenuo se prema Bogu, šta god to značilo u tom nekom kontekstu. I spasio se, mjesto da se vratio nazad iz tog zatvora i živi skoro jedan drugi život. Tako da sad kad gledam tu cijelu priču, ispada da stvarno je imalo smisla to što je on završio tamo, što mu je ovaj rekao to što mu je rekao i što je to poslušao, jer život koji ga doveo do te rupe, do te tamnice, je očito bio pogrešan. A on je imao priliku za ovog života da se promijeni i on se promijenio. To je samo kratko. Tako da, ima razni sad priča o tome koji život ima smisla, zašto ima smisla i tako dalje, kako treba živjeti. E sad, isto tako možemo se pitati, ako znam da ću zaboraviti nešto što radim, koji je uopće smisao raditi to? Tako da, ako umrem, ako kad umrem nema ničega, onda zašto uopće živjeti život? Posebno ako se recimo u logoru gdje te izgladnjuju, siluju, muče, zlostavljaju i slično, zašto? Jer odgovor da smo evolucijski uvjetovani da prenosimo gene je meni gori nek besmislen. Znači, to mi je najgluplji mogući odgovor. Šta to znači geni nas uvjetuju da prenosimo? To je obično objašnjenje ljudi koji vjeruju u evoluciju, kao objašnjenje života i raznolikosti života na svijetu. Dakle, po meni je to pogrešno, već sam snimio video o tome da to nema nikakve logičke koherentnosti, niti je matematički, uvjetno rečeno, vjerojatnosti su takve da jednostavno nema nikakvog smisla, nasumičnost i prirodna selekcija, jednostavno to nema smisla. Dakle, to samo pitanje kad ćemo prihvatiti i napustiti tu teoriju, ali dobro, tu smo gdje jesmo sad. Nema. Tako da, taj odgovor mi nema smisla. A odgovor jednostavno je tako, mi nije zadovoljavajući. Iako je bolje od prvoga, ali znači mi zapravo da ignoriramo sve implikacije ovog pitanja koje sam postavio. Dakle, koji je smisao živjeti život punim plućima ako iza života nema ništa? Dakle, to je sad pitanje. I sad kad kažeš pa jednostavno je tako, pa sad ti radiš šta ti hoćeš, to zapravo znači da ti ignoriraš praktički to pitanje i ne želiš se tim baviti. Pa evo, ja ću dati neki svoj, ja moram reći, osvrt, što opet kažem, ne znači da sam ja u pravu, već to je samo moj osvrt. Ono što treba prepoznati je da akcija uvijek ima reakciju. To je po definiciji. Uzrok stvara posljedice. Evo, bilo će, kakav uzrok. Svi procesi imaju nešto za rezultat. To su definicije, dakle, to je jednostavno tako. Dakle, to su, kako bih rekao, definicije koje proizlaze iz zakonitosti koje ravno je ovom stvarnošću. Dakle, ako ja bacim kamen, on će pasti. Šta god se pomakne, bilo u umu, bilo u fizičkom svijetu, ima nekakav rezultat, neku posljedicu. Kakva god bila, jel? A sad, imali smisla, nemali smisla, to ovisi oko promatrača, da tako kažem. Ali, dakle, to je bitno prepoznati. Dakle, to su zakonitosti koje vrijede, sve ima red. Pa tako, kad bi postojao nekakav nastavak života pod navodnicima, na primjer, smrt je kao nekakva transformacija svijesti, odnosno duše, šta god vi htjeli vjerovati, dakle, i možda je to prelazak u neku drugčiju ili drugačiju razinu ili vrstu ili prirodu postojanja ili čak izlazak iz simulacije, onda bi bilo za očekivati da način na koji živimo svoj život, dakle, neke vrijednosti u odnosu na koje ga ravnamo, ipak ima neki utjecaj na to što je poslije smrti. Možda je čak i svejedno, ali meni bi više imalo smisla vjerovati da postoji nekakav utjecaj vaših života na to
kako će stvari biti poslije smrti, ako ima nešto poslije smrti. Jel? Međutim, ako nema ništa poslije smrti, onda je zaista potpuno svejedno. Dakle, jel si zao, jesi dobar, jel ubijaš, siluješ, jel si ljenčina, tako dalje. Dakle, praktički nema nikakvih posljedica života. Jer da bi bilo neki posljedica života, one se moraju dogoditi nakon života. Ali ako je smrt kraj života, onda je potpuno besmisleno govoriti o nekakvim posljedicama. Ali posljedica života, ja bih rekao da nije smrt. Dakle, nekako mi nema smisla reći posljedica života je smrt. Jel? Možda zaista nema nikakvog smisla, to nema jedno s drugim veze, nego jednostavno živiš, onda umreš i to je tako, kao to je neki red. Jel? Ali nekako mi se čini, promatrajući stvarnost u kojoj živimo, da praktički nikad ništa ne završava. Nek se samo transformira u nešto. Pa sad, moguće da se mi samo transformiramo u zemlju i crve i tako dalje, a možda zapravo ovo što mi imamo u glavi, tu neku svijest koju ne razumijemo, se transformira u nešto drugo, nešto, neku drugi oblik svijesti, jel, i tako dalje. Dakle, možda nije. Međutim, ako pogledamo oko sebe, dakle, nema ni jednog čovjeka koji svoj život ne ravna u odnosu na nekakav sustav vrijednosti. I nema čovjeka koji ne uspoređuje svoje postupke u odnosu na neke apstraktne ideale, pa makar se s njima ne slagao ili uopće ne mario za njih, ali svejedno ih je svjestan. Dakle, svi su svjesni pravde, poštenja i tako dalje i ljudi to mogu nekako obraditi. Životinje ne govore o pravdi tim višim, ajmo reći, nekim apstraktnim sferama, što opet ne znači da životinje možda nisu svjesne, možda su u nekoj ograničenoj razini svjesni, tako dalje, ali mi ne znamo šta je svijest, pa onda o tom govoriti možda je bespredmetno. Možemo ovako malo filozofirati. Tako da svejedno ih je svjestan. Sad zašto? Pa ne, zašto ih je svjestan, ne znam. Jel? Nemamo izbora. Jel? Zapravo, mi nemamo izbora ne biti, odnosno, nemamo izbora biti svjesni toga što sam sad rekao. Kako to? Pa to isto niko ne zna. Dakle, svjesno biće, odnosno samosvjesno, dakle ljudsko biće, koje je svjesno sebe i u posjedu slobodne volje, ono nema mogućnost ne odabrati. Dakle, svjesna bića, ljudi, ovdje mislim na ljude, nemaju izbora ne odabirati u svom životu sukladno svojoj slobodnoj volji kako god je usmjerani. Sad neko će reći da slobodna volja ne postoji, ja mislim da su ti ljudi samo lijeni, da su ono intelektualno lijeni i idu, ajmo reći, lakšim putem. Jel? Pa onda kad slušam ovoga sa Polskog ili kako se zove, koji to tvrdi s takvom sigurnošću, a njegova objašnjenja su toliko meni nelogična, besmislena, tam nije baš skroz da su besmislena, ali nekako toliko je samodopadan u tome što govori da mi se čini da on na taj način skriva zapravo svoju nesigurnost u to što govori, ali zapravo se toliko sad zakopao u to da nema izbora, jer on je po tome poznat i tako dalje, pa ima puno za izgubiti, pa zato ne želi odmaknuti se i sagledati drugu stranu. Ja bih rekao čak i da ustanovimo da postoji slobodna volja, ljudi poput Sapolskog ne bi promijenili svoje vjerovanje. Jednostavno, toliko su investirani u to. To nije ni prvi ni zadnji slučaj, to je karakteristika ljudskih bića da se tak ponašaju. Kad se nešto investiraš, teško ti se vrati nazad, prizna da si pogriješio ili uzeti nešto drugo u obzir, nego dok god si živ, a ja mislim da je to skroz pogrešno, dok god si živ ćeš to držati se toga čvrsto, pa kad umreš neko onda drugi promijene tvoju teoriju. Tako da, svjesna bića, dakle ljudi nemaju mogućnost ne odabrati kako će živjeti svoj život i druge stvari. Dakle, to proizlazi iz činjenice da svaki pojedinac upravo odlučuje o tome kakav će život živjeti, što automatski potvrđuje činjenicu da on nema izbor ne odabrati. Znači, vi ne možete ne odabrati šta ćete u životu. Dakle, čak i kad odlučite ne odabrati, vi ste odabrali. Razumijete? Dakle, to je logički tako, jednostavno zakonitost ove stvarnosti koju treba prepoznati, ali mi za to izmiče puno ljudi, jel, pa i sa Polskom i takvima, jednostavno ne vide to. To je kao iza vela, ne znam, nekako kojeg oni ne mogu prodrijeti. A ja bih rekao zbog svog nadmenog uma. Dakle, ljudi koji imaju nadmen um, koji su, ne znam, narcisoidni i tako dalje, mnogi će reći da sam ja u redu, sve to jasno meni, jel, dakle, ali ja sam znam koje su borbe u mojoj glavi, tako da vi znate koje su borbe u vašoj glavi, ali kad on tako iz te nadmene pozicije promatra, on to ne može vidjeti. Jel. Čak i kad bi se, kažem, odabrali ne odabrati, kaže, suzdržat ću se, odabro si. Kad bi se dao na raspolaganje drugom da upravlja tobom, odabro si. Dao si se drugom na raspolaganje. Tako da ljudska bića nemaju izbor nego odabirati kako u slobodnoj volji. Dakle, to je ključno prepoznati. A sasvim druga stvar je u odnosu na koje vrijednosti ćeš ti ravnati svoj život. Jel, razmišljanja, postupke, ponašanje itd. Ali praktički uvijek ravnaš u odnosu na nešto i to svojom slobodnom voljom. Dakle, to je bitno za prepoznati. E sad, ako ne postoji ništa iza ovog života, kažem, onda svejedno je što god netko odabere, kao vrijednosti koje će prihvatiti i po kojima će ravnati svoj život. Međutim, ako ima nešto poslije smrti, onda je pitanje kako to utječe na to kako netko treba živjeti svoj život. Dakle, ja sad ovo pričam sve u kontekstu ove serije koju sam gledao, da ljudi ono, se zadrže u okviru u kojem se govori. Jel?
Jer sad nema smisla skakat i raspravu usmjerati u smjeru, pa dol, kako znaš od postaje do postaje? Nebitno. Dakle, ja sad govorim u kontekstu ove serije gdje tamo je opisano kako postaje. Ja sad dajem svoje promišljenje o tome, jer ima i drugih ljudi koji razmišljaju o tome, pa između ostalog ovi koji snimaju tu seriju. Tako da, pitanje kako utječe naš odabir sustava vrijednosti, odnosno na koji mi ravnom svoja razmišljenja, govor, ponašanje itd. Kako ćemo živjeti svoj život? I tko to uopće može znati? I zašto postoje različita mišljenja? Neki misle da je dekadencija, raskalašenost dovoljno dobar način života. Pa ja mislim da ne. Ja u svojoj glavi mislim da svaki put kad tako se ponašam, iako ja se ne ponašam nešto posebno raskalašeno, ali kad se dam, ja moram reći oduške, ja mislim da sam pao sam. Pao sam, izgubio sam. Znači, evo, sad sam popio sam 2 čaše vina previše. Izgubio sam, pao sam. Znači, tu sam se preždrao, pao sam. Pojao sam, ne znam, janjetine jer je bila fina, pao sam. Znači, ja sam slabo biće koje pada, non stop pada. Evo. Ili, ne znam, da ne govorim neke druge stvari, nešto kad čovjek slaže ili ukrade, pao si, gledaš, pa kak si pao opet? Pa stalno padaš, pa ne možeš doživjeti ispravno. Pa ne mogu, slab sam nekako, evo, boriš se s tim. Evo. Nekad ima smisla, ja kažeš, opravdano je da si slago jer si učinio već dobro plemenita laž i tako dalje, ali nekad nema smisla. Tako da, to je bitno. Tako da nekako mi se čini da jedina bitna stvar u životima ljudi, bez obzira što ljudi kažu, je upravo to koje vrijednosti, te apstrakcije, mi prihvaćamo kada odlučujemo što misliti, govoriti i kako ćemo se ponašati. Dakle, ljudi cijeli svoj život uspoređuju praktički svoje razmišljanje, ono što govore, ono što čine, u odnosu upravo na te apstraktne ideale poput pravde, slobode, ljubavi, poštenja, časti, laganja, istine, dobro, zlo i slično. Što je zapravo u suštini definicija slobodne volje? Ne bi vjerao. Dakle, to je slobodna volja. Oni koji misle da je Bog čovjek na oblaku, oni misle da je slobodna volja kad ti možeš mislima upravljati sa stablima ili diza kamenje. To je glupo, to je onak baš naivno. Jel? To ne bi trebali. To je pao. Čovjek je pao kad tako razmišlja. Znači, pao si intelektualno, ne smiješ to raditi. Jel? Moraš biti odgovorni, možeš biti ozbiljniji u istraživanju ove stvarnosti. Tako da, ukratko, slobodna volja je karakteristika svjesnog bića, samosvjesnog bića čovjeka. Sad životinje ne znam, neću spomenuti životinje, ali za ljude zna. Dakle, ja vjerujem da znam. Dakle, slobodna volja je karakteristika svjesnog bića da svoje misli, riječi i djela uspoređuje u odnosu na apstraktne ideale i na temelju toga odlučuje što i kako će misliti, govoriti i činiti i nitko vam ne može oduzeti slobodnu volju. To je nemoguće. Dakle, nitko vam ne može oduzeti slobodnu volju. Čak da vas netko zarobi u beton, vas zabetonira i tako dalje, vaša slobodna volja ostaje vama na raspolaganju. Niko drugi ne može raspolagati vašom slobodnom voljom. Ono što vi možete je prepustiti drugima da vam govore kako ćete usmjeriti svoju slobodnu volju. Pa onda čak i u ovoj seriji ima jedna scena, spomenut ću kasnije, gdje se to jasno vidi. Ali generalno i u ratovima, u stvarnom svijetu se to vidi, gdje ljudi samo rade svoj posao, a zapravo su odlučili predati sebe drugome na raspolaganje, odnosno da im drugi govore kako da svoju slobodnu volju usmjere. I oni to rade. Pa to je najveći grijeh. Jedini koji treba koristiti vašu slobodnu volju ste vi, niko drugi. Ako prepustite, vi ste u grijehu. Ako odete mantrat krunice u crkvu i traži da vam neko kaže kako da živite svoj život, pali ste. Pali ste. Vi trebate sami odlučiti kako živjeti svoj život. Što ne znači da se ja slažem s ovom serijom, niti se slažem sa Netflix propagandom, ideologijom i tako dalje. To sam već možda i spominjao u nekom videu. Ono, to je baš onako besmislena ta propaganda koja je toliko očita i ovoj seriji, toliko očita i glupa i ružna i baš onako tužno, ali evo, to je tako vrijeme, živimo u posljednjim vremenima pa se normalno događaju takve stvari. Ok, to se tako kaže. Ok, sad je pitanje zašto mi to radimo, kako je uopće moguće i zašto je moguće da mi to možemo raditi. Dakle, prakticira slobodnu volju da uspoređujemo svoje ponašanje s idealima itd. Zašto nismo samo nakupina stanica koja se kotrlja po zemlji, upija minerale iz tla i jednostavno živi od sunčeve svjetlosti? E, onda dolazimo do pitanja zašto imamo uopće postojanje za razliku od nepostojanja. I kako je moguće da iz nepostojanja nastane postojanje itd. itd. A zato pogledajte moju masterclass video seriju u 6 dijelova koju sam snimio na temu Boga, postoji li Bog itd. E sad, zašto sam stavio masterclass, to sam svjesno promijenio, jer nakon što sam toliko pogledao materije o Bogu itd. Ja se zapravo nekad frapiram šta ljudi sve pričaju i s kojom sigurnošću to govore. Evo, ja zaista, meni to frapantno. I onda sam odlučio napisati da je ovo masterclass, jer odnosno na to što sam ja gledao, ovo je, ne da je ovo masterclass, ovo je, ne znam, ono, remek djelo praktički u objašnjavanju te teme. Evo. Sad neko će reći, kako remek djelo, kakav masterclass? Pa niko vas ne treba da gledate, evo. Ali to je moj sud. Nakon što sam pogledao toliko materije i toliko stvari poslušao i tjerao sam se da slušam, ne bi li našao neki smisao objašnjenjima, to mi nikakvog smisla nije ovo. Frapantno.
Pa evo, samo još primjer posjedovanja te slobodne, odnosno predavanja te slobodne volje u ovoj seriji, kaže 8. epizoda, 25. minuta, kada neki stražar koji tamo čuva tu neku tamnicu, narede mu da uzme dugu pauzu. I on prvo malo onako zbunje, ne znam šta će, ipak posluša i ode na pauzu. Iako zna da krši pravila koje su mu rekli upravo njegovi nadređeni, dakle oni koji su moćni od njega, jer on vjeruje da su oni moćni od njega, i on zbog nekog razloga predaje njima svoju slobodnu volju, da tako kažem, na raspolaganje. Ali ipak samo dolaze neki drugi moćni od njega, još neki drugi moćni od njega, i daju mu nove naredbe, kontra ovih. Jel? I sad oni, ovo je trenutak u kojemu je jasno da je stražar u podređenom položaju i da on nije suveren pojedinac. Ovo je ključno, da on nije suveren pojedinac, jer kad god preda slobodnu volju drugom, ti je suveren pojedinac. Sad, meni je jasno da u praktičnom životu mi to svi radimo, kogod radi za nekoga u nekoj firmi, ti nisi u potpunosti slobodan, jel? Ili u odnosu u društvu ti nisi potpuno slobodan i tako dalje, ali to ne znači da ti sad, da bi pokazao da si potpuno slobodan, moraš moći ubiti nekoga. Ok, to je, ajmo reći, tvoja odluka slobodne volje, ali ako ne ravnaš se uz adekvatan, pravi, ispravan sustav vrijednosti, onda ćeš raditi takve gluposti. Ali nije bitno. Bitno ti je samo da ti možeš pokazati, ajmo reći, svojim primjerom da ti ravnaš svoj život u odnosu na jedan sustav vrijednosti koji smatraš ispravnim. Jel? I to, te odluke donosiš slobodnom voljom. Jel? Pa kažem, i da te zatvore u zatvor, ti ćeš biti u zatvoru, ali si svojim prkosom, da tako kažem, zlom režimu, pokazao šta misliš, kako je tvoja volja usmjerena i ti si postao heroj u tom smislu. Tako da on nije suveren pojedinac, nikad nije ni bio i njegov život zapravo nema smisla. Jer i u kontekstu ove serije čak ih spominju kao i život im nije imao smisla. Pa da, nije imao smisla jer kaže ova žena živi cijeli život za bogove i onda umre i na kraju shvati da nema ničega iza. Pa nije, pa to je tvoj problem. Pa ti si to napravila slobodnom voljom, budalo, evo, tako praktički ispadne. Tako da, nema smisla zato što je slobodnom voljom predao svoju slobodnu volju, da tako kažem, na raspolaganje drugome. Iako u svakom trenutku on može povratiti ako želi. Dakle, u svakom trenutku čovjek kada je ošao najdalje u zlo, u Hitlerov nacistički režim i ubija ljude golim rukama i tako dalje, on u nekom trenutku može stati, prepoznati to kao pogrešno i odlučiti se okrenuti i boriti protiv tog zla. Dakle, to je ključna stvar, da možeš to napraviti ako želiš. Ali obično su ljudi preslabi za to. Međutim, kažem, on bi mogao to napraviti, međutim, to bi značilo da se on mora suprotstaviti onima kojima je dao svoju slobodnu volju na raspolaganje, jer oni to sad očekuju da je njihovo. Jel? I na taj način krenuti u rušenje tog poretka gdje slabi, pod navodnicima, jel, krotki, jel, pod navodnicima, janjad, daju svoju slobodnu volju jakima, pod navodnicima, to bi bili zli vukovi, ja vam reći, isto pod navodnicima. I ovo je zapravo smjer prema civilizaciji suverenih pojedinaca, gdje istovremeno nitko ne dopušta da se netko uzdigne iznad ostalih, tako da mu ostali predaju svoju slobodnu volju, dakle borimo se protiv toga, da recimo, evo ja sad svojim djelovanjem, ajmo reći, borim se protiv toga da neki pojedinci koji su zalutali, po mom mišljenju, sad ne elaboriram šta to znači, da ne predaju svoju slobodnu volju drugim bezumnicima kojima bi možda predali, da nisu nešto čuli što ja sad govorim. Ok, nisam ja sad neki spasitelj svijeta, čika spaso je tak nešto, ne mislim ja to, nego hoćeš kao primjer. Dakle, borimo se protiv toga da se volja ne usmjerava u drugom pogrešnom smjeru. Pa sama činjenica da neko govori na ovakav način kao što ja se govorim ili kao što govore drugi ljudi, već je dovoljno da neki koji su izgubljeni vide to kao možda neko svjetlo nade za njih i kažu, ok, dobro, ipak ima ljudi koji misle ovako kako ja u glavi mislim, ali bojim se reći. Jel? Pa za vrijeme pandemije smo to vidjeli. To je ono što sam mislio kad sam govorio ova videa moja, jer za vrijeme pandemije sam snimao takva videa gdje sam prokazivao zlo, izopačenost i bezumlje koje se događalo oko nas. Znači, to se ne može obrisati, to je zapisano. To je bezumlje koje se već ponovilo u prošlosti za vrijeme nacističke, njemačke i drugih zlih režima i opet se dogodilo. I neki žele da se opet dogodi, ali neće. Da se dogodi, dogoditi je volja ljudi koji se bore protiv toga jaka. Ne mora ništa drugo biti, jer volja je ono što usmjerava ovu civilizaciju. I djelovanje na temelju te volje, znači odluke, sustav vrijednosti s koji to usklađujem. Pa onda komuniciram kroz svoj rad, ja komuniciram sustav vrijednosti koji vi prepoznajete. To je jasno. Dakle, borimo se protiv toga da ljudi koji su slabiji, ajmo reći, predaju svoju slobodnu volju, nego ih trudimo se ojačati da oni isto postanu, ajmo reći, lavovi u tim bitkama. Dakle, ovako svi članovi tog društva, buduće civilizacije suverenih pojedinaca, treba djelovati. I tako, ajmo reći, u raju, pod navodnicima. A to je ono što je zapravo izvan okvira ove serije, to ono što nije objašnjeno uopće u ovoj seriji. I to je ono što Prometeus, lik iz serije, spominje kao postoji nešto više od bogova, više od Zeusa, ali to ne elaborira dalje. Dakle, to će vjerojatno biti u sljedećim nastavcima, pa će valjda biti nekako jasnije što se radi. Tako da, pred oholim stvorenjima najveći grijeh je dati im slobodnog
slobodnom voljom sebe na raspolaganje zbog recimo straha ili materijalne sigurnosti, ugode i slično, kao što smo vidjeli za vrijeme pandemije. Dakle, ovi ljudi koji su tvrdili da su sigurni u to što pričaju, da je znanost jasna i tako dalje, nepogrešiva i da su lagali i vršili pritisak da neki mediji cenzuriraju i da izvrću istinu, da rade propagandu i tako dalje. Dakle, oni se nisu pokajali, naravno, jer to nije u prirodi oholog bića da se pokajao. Dakle, to su oholi pojedinci. To su ljudi koji u svojoj oholosti nikad ne vide da trebaju promijeniti mišljenje, nikad ne vide da su oni u krivu, jer oni ne mogu biti u krivu kao ohola bića. Kao što recimo Zeus je tu primjer toga u ovoj seriji, je on ultimativno oličenje oholosti. Dakle, on ne može biti u krivu. Dakle, čak i kad je krivu, on ne priznaje da je u krivu, nego dalje. On je pobio ne znam koliko ljudi tamo iz hira. Iako je logički jasno da je on u krivu, samo njemu nije bitna logika, nije bitna znanost, da tako kažem, nego je bitno šta on osjeća u tom trenutku, pa zato je vidimo puno ovih aktivističkih skupina koje praktički vrište bez veze, iz emotivnog stanja, ne iz utemeljenja u stvarnosti. Tako da, kroz cijelu seriju zapravo se vidi ta oholost. Ok, tako da evo, to je sve za ovaj video, toliko kratko za uspomenu meni iz Liona, pa nadam se da će vam, da je vama bilo isto zanimljivo i korisno, koje je došlo do kraja. Vidimo se sljedeći put. Tada pozdrav!